koračati putem razvoja, razvitka, ponosa i poštovanja svakog državljanina Republike Hrvatske, magije živio. Hvala vam. Ovo je važno, dakle, neka svako izađe na izbore, baš svako, jer ovi izbori nisu obračun niskim, nego naprosto nastojanje da budemo normalna, pristojna zemlja u kojoj će i ovakvi tipovi imati pravo galamit, ali neće biti većina. Hvala. Evo još kratko, zašto su izbori bitni za demokraciju, za demokratske procese? Zbog sudjelovanja. Ljudi, jer zato je odlaze iz države, jer se osjećaju gurnutima u stranu i zapostavljenima, naprosto da su svjesni da na neki način sudjeluju. Na neki način. Čuda nema. Nema revolucije. Što ćete sudjeluju? Od ponedjeljka neće biti ništa bitno drukčije, ali korak po korak, dah po dah, osmijeh po osmijeh, bit će drukčije, bit će bolje. Što ćete vi sutra prvo ujutro napraviti? Popit kavu. To mi je jedina dnevna. Što ako ne pobjedite danas? Kakvi su vam planovi za budućnost? Pobjedim. Dakle, poraza se ne bojim, pobjedi se radujem, znam šta ću sobom i znao sam što ću sa sobom. Cijeli život, i kad sam bio političar, jedno vrijeme kad nisam bio, život je jedno prekrasno putovanje i let's roll.